Evo, još jednom se potvrđuje ona stara izreka da je pravda spora, ali dostižna. Naime, doktorica Vlasta Jaspica Hrelec smijenjena je s mjesta ravnateljice Zagrebačke hitne pomoći u lipnju 2006. Županijski sud u Zagrebu 4 godine poslije donio je konačnu presudu i to u njezinu korist. Doktorica Hrelec naša je gošća. Dobar vam dan. Dobar dan. Dobrodošli. Od početka ste tvrdili da je vaša smjena bila nezakonita. Evo, kako se osjećate danas 4 godine poslije? Pa moram priznati da mi je svaki Božić lijep, ali ovaj mi je posebno lijep. Najbolja nagrada koju sam mogla dobiti to je konačno priznanje da sam bila u pravu, odnosno da sam protuzakonito smijenjena. Ako mi dozvolite, ja bi zbog gledatelja i svih onih koji ne znaju kako se to radi, rado ispričala kako se to dogodilo. Svi kažemo da je naš pravosudni sustav ne valja, da puno u njemu ne štima, ali evo, možemo reći relativno kratko vrijeme vi ste se izborili za svoju pravdu. Da, možda za radni spor i nije tako baš kratko vrijeme, ali je, hvala Bogu, ipak je pravda pobjedila. Ali ja bih htjela ispričati, ako mi dozvolite, kako se to dogodilo. Jer neka ljudi znaju... Izabrani ste za ravnateljicu, zapravo to je bio reizbor. Mogu vam prije toga ispričati nešto što je bitno. Te godine kad je moj mandat trebao isteći u 7. mjesecu, ja sam prije raspisivanja novog natječaja, ja sam otišla kod doktora Šostara koji je bio pročelnik i još uvijek je pročelnik za zdravstvo grada Zagreba. Naime, zašto sam išla? Išla sam zamolit da me pusti do kraja godine da ostanem i da odem u mirovinu. Zato jer sam mislila da sam nakon 37 godina rada u hitnoj, 16 godina rada kao ravnateljica hitne, zaslužila tih 5 mjeseci još produžetka nakon svog mandata. Odgovor je bio, pozvao je i doktora Majića u sobu, da mu bude valjda lakše to izgovoriti, pitat ću gazdu. Mislim, svi znamo šta je pri tome mislio ko je njegov gazda. I javit ću vam nakon toga. Ja sam naravno otišla nazad u hitnu, strahovito povrijeđena, razočarana. Evo, to je najkraće što mogu opisati ono kako sam se osjećala. Ljudi koji su sa mnom godinama radili i koji rade još uvijek u hitnoj, nakon toga su mi rekli, pa gledaj, a zašto? Zbog čega ti ne daš jednostavno još jedanput molbu za još jedan mandat? Ja sam razmišljala jedno vrijeme i na kraju sam se odlučila dati molbu. Upravno vijeće je od 7 molbi koliko je stiglo izabralo mene. Istog trena, odnosno dan poslije, došla je od doktora Šostara obavijest članovima upravnog vijeća i zahtjev da promijene odluku, a ako je ne promijene i da mene maknu, da me smijene, a ako to ne naprave, on će promijeniti upravno vijeće. Naravno, ozbiljni članovi upravnog vijeća koji su bili, jedan akademik čak je bio član, na to se samo nasmijao i rekao, pa šta misli da smo mi dječji vrtić, da danas donosimo jednu odluku, a sutra je pobijamo. I nisu naravno promijenili odluku. I doktor je Šostar naravno napravio ono što je rekao, promijenio je članove upravnog vijeća koji su uredno digli ruku za nezakonitu odluku. Pritom nanijeli, ne samo mene povrijedili, nego su nanijeli ogromnu štetu ustanovi za hitnu medicinsku pomoć. Jer ja sam, nažalost, da bi izborila svoju pravdu i dokazala da ne ostane ljaga na mom imenu, jer to nikad u životu nije bilo, morala sam to izboriti putem suda i tužiti ne doktora Šostara, koji je odluku donio de facto, ali nema njegovog potpisa, nego ustanovu za hitnu medicinsku. Koji su bili stvarni razlozi vaše smjene? Pa sad ću vam to ispričati. Kako sam ja cijeli život radila u skladu sa zakonom. Sve revizije koje su bile uvijek su nas kao primjer isticale kuće koja posluju u skladu sa zakonom. Meni se zakonska odluka smjene nije mogla naći. I onda se nasumce izabralo zadnju odluku, moju odluku o kupnji 5 defibrilatora za ustanovu za hitnu medicinsku pomoć. 5 defibrilatora koji su koštali najnižu cijenu nakon izbora, povjerenstvo koje je odabralo, predložilo
uložilo, koja je bila ukupno 160 i nešto tisuća kuna, a u planu je bilo predviđeno 180 i nešto. Znači sve je bilo, ja sam imala apsolutno pravo ju izabrati u skladu sa člankom statuta broj 15 koji kaže ovlasti ravnatelja koji navodi. Prema tome sve je bilo zakonski, ali rekli su ne, ona je kupila 5 defibrilatora, a trebalo je upravno vijeće donijeti tu odluku, što nije točno. I pokazalo se da nije točno. Nažalost, to se tako radi. I sad sud je presudio u vašu korist, dobit ćete financijsku zadovoljštinu za sve ove godine i vraćate se na posao ravnateljice Zagrebačke hitne. Da, to je, mislim, naravno, sud je donio odluku da se u roku, prvenstveno je odluka glasi tako, da se u roku 15 dana moram vratiti na mjesto ravnateljice ustanove za hitnu medicinsku pomoć. Ta je odluka konačna. Mi sve u skladu sa zakonom, moja je odvjetnica odmah poslala dopis ustanovi za hitnu medicinsku pomoć da u skladu sa odlukom postupi i u roku 15 dana me pozove natrag na posao. Međutim, ustanova se oglušila, odnosno ko se oglušio o tom potom. Nisu me pozvali, taj rok je jučer istekao, danas je još možda poštom moglo doći, ali sigurno nije došlo. I onda opet u skladu sa zakonom, ali nažalost stvarajući nove troškove ustanovi, mora se tužiti, mora se ovrha se mora raditi na neizvršenje odluke suda. Ali to znači kazna ustanovi, kazna odgovornoj osobi, već kako to sve ide. I naravno, odluka se mora izvršiti, jer ako se sudske odluke ne izvršavaju, gdje smo onda došli? Gdje smo došli, da. Evo, mi želimo da pravda doista funkcionira. Doktorica Hrelec, hvala vam lijepa na gostovanju u našoj emisiji. Želim vam puno sreće u životu. Hvala vama što ste mi omogućili da to rečem i da ljudi čuju. Trebalo je 4 godine. Trebalo je 4 godine. Hvala.